Evolucija električnih automobila. Gdje su granice? Za uvod u svijet baterija, powered by Hrvatski Telekom, morate znati sljedeće. U posljednjih 10 godina baterije su pojeftinile čak 85%. Vrijeme punjenja palo je s nekoliko sati na oko pola sata. To je električne auto učinilo masovnima, a i cijene su im sve bliže prosječnom džepu. Ok, ne još, ali krenulo je. No pitanje je gdje su granice, gdje možemo očekivati napredak? U dometu, cijeni, brzini punjenja. Ajmo redom. Iskoristivost električnog motora danas je oko 98%. Kod benzinca niti 40%, dakle nema puno prostora za napredak. Ajmo opet dalje. Cijena baterija. Baterije se danas rade od litija. Litij se rudari, to košta. Što mislite koliko godina treba za otvaranje novog rudnika iz kojeg će se vaditi litij? A. 3 godine. B. 5 godina. C. 7 godina. Naravno da je odgovor C. Čak 7 godina. S obzirom da nam se bliži 2035. moramo biti sretni ako baterije dodatno ne poskupe. Rade se one iz drugih materijala, istražuje se svašta, ali rudarenje je surova realnost. Sjećate li se novčanice od 20.000 dinara? E pa na njoj je bio rudar, Alija Sirotanović iz Orahova u Bosni. On je srušio svjetski rekord, iskopavši sa svojih 8 rudara 152 tone ugljena u jednoj smjeni, pneumatskom bušilicom 1947. godine. Za nagradu je tražio veću lopatu, ali dobio je fiću, benzinca. Drugim riječima, Alija košta, može li cijena ići dolje? Možda, ali ne još. Ne kažemo da jeftinija baterija nije moguća, no autoindustrija je u problemu jer proizvođači još uvijek nisu sigurni na čemu će zarađivati. Nema turba, dvomasenih zamašnjaka, sinkrona i svega onoga zbog čega su automehaničari trljali ruke. Tko god da izmisli jeftiniju bateriju sigurno neće nazvati konkurenciju i reći eureka, spasili smo svijet, nego odeš u ured za patente pa se zaštitiš, instaliraš blagajnu i blago staviš cijenu svoje baterije samo malo ispod konkurentske i lova curi. Dakle, da sumiramo, hoće li cijena padati? Ne puno. Ključni je problem, kako ga mi vidimo, brzina punjenja, ali ima svjetla na kraju tunela. Naime, znanstvenici sa Stanforda tvrde kako bateriju umjesto za 50 mogu napuniti za samo 10 minuta. Za to im treba punionica od 600 kW. Trik je navodno u pločama nikla koje lukavo stavljaju u bateriju što optimizira hlađenje tijekom punjenja. Priznajemo da nam je sve to malo nejasno jer nismo baš inženjeri kemije, ali pamtimo kao slonovi. Još 2015. na Stanfordu su napravili aluminijsku bateriju, pa se još uvijek nije pojavila u masovnoj primjeni. Isto se jako brzo punila. A tamo 2011. prozirnu litijsku bateriju. Nju nitko nije ni vidio u stvarnosti, valjda jer je toliko dobro prozirna. Recimo to ovako, baterija u autu ima oko 400 kg. Ako se napravi neko super brzo punjenje, auto će odmah biti lakši za 200 kg jer će i dvostruko manje baterije biti sasvim ok, ako ih možete puniti za 10 minuta. To je zapravo jedan od najvažnijih podataka danas ako kupujete auto na struju. Zaboravite konje, samo gledajte koliko se brzo puni ako mislite ozbiljnije putovati okolo. Zaključak. Kako stvari stoje, to je to za idućih 10 godina. Zašto smo toliko sigurni? Dolaze inovacije, eto zašto. Neki novi klinci često bace bubu uho o revoluciji, otvore firmu, čekaju investitora, a onda su tek u problemu kako proizvesti obećano. Zato na kraju dana uvijek treba pitati. A gdje je pečat? Sveučilištu poput Stanforda ipak vjerujemo. Infrastruktura će se riješiti već nekako. Uz to, uz tako brzo punjenje, baterija se može ugraditi i manja, nije problem. U priči je i Toyota što projektu daje još malo više na težini. Čini se da nas čekaju izazovna vremena u kojima ćemo vidjeti neke skokove u razvoju baterija. Samo da svjetski kaos stane prije nego raketa doleti u neko krivo dvorište.